Unutarnji otpor izvora. Imamo izvor, bateriju, pišu nekakve nominalne vrijednosti. Taj izvor, baterija, na nju je paralelno spojen voltmetar. Kako to znamo? Pa negativna elektroda izvora spojena na negativnu elektrodu voltmetra, pozitivna elektroda voltmetra na pozitivnu elektrodu izvora. I to je neprekinuti strujni krug. Očitajmo napon. Sljedeći instrument je, taj instrument je spojen serijski sa trošilom, a to je naša žaruljica. I ovdje imamo sklopku koja prekida taj drugi strujni krug. Znači prvi strujni krug prema voltmetru je neprekinuti, a strujni krug od izvora preko mjernog instrumenta i trošila i sklopke je u ovom slučaju prekinut. Ukoliko zatvorimo sklopku, promatramo što će se dogoditi. Ampermetar je pokazao otklon i trošilo žaruljice je zasvijetlilo. Obratimo pažnju što se događa sa voltmetrom. Došlo je do promjene. Kada žaruljica svijetli. Kad žaruljica ne svijetli, kada ampermetar ne pokazuje otklon, voltmetar pokazuje određenu vrijednost. Uključeno, isključeno. Uključeno, isključeno.